Svjesna prisutnost ili mindfulness sklop je vrlo korisnih tehnika i vježbi kojima možemo očuvati svoje tjelesno i duševno zdravlje, poboljšati međuljudske odnose i osjećati se ispunjenima i sretnim u sadašnjem trenutku. 5-4-3-2-1 tehnika je uzemljenja oslanjanjem na svih svojih 5 osjetila. Na početku vježbe zauzmite jedan od predloženih položaja. Sjednite na pod, udoban stolac ili stojite opušteno, te pritom duboko udahnite. Zatim zapišite u svoju bilježnicu ili na papirić ili pak jednostavno upamtite 5 stvari koje možete vidjeti. 4 stvari koje možete dodirnuti. 3 stvari koje možete čuti. 2 stvari koje možete pomirisati. I 1 stvar koju možete okusiti. Nakon što se sa svim svojim osjetilima povežete sa svijetom oko sebe, osjećat ćete se stabilnije, sigurnije i opuštenije. Isprobajte vježbu i uključite mindfulness u svoje učionice.